Josip Frano Mikulec rođen je u Hrvatskoj, Kruševu selu 1878. godine i na svoj put oko svijeta kreće 1901. iz svog rodnog sela. Mišli to bilo to vrijeme glup troterstva, tu su braća Seljan, pa onda imate tu zanimljivih likova nekih Italijana koji su putovali, ali on je niko nije dokazao da je baš bio tamo. On je nosio tu knjigu valjda kao dokaz, čak se je napravio pečat, evo. Josip Franjo Mikulec ili Joža kako su ga zvali, on je zapravo poputovao pješice dva puta zemaljsku kuglu. I sa sobom je zapravo nosio knjigu koja je teška 25 kg i upravo ovako velika i debela kao što vidite u prilogu. Prva knjiga je ostala u Americi i prva knjiga je u privatnog kolekcionara. Drugu knjigu koju je čuvala obitelj nakon njegove smrti je otkupio upravo Hrvatski povijesni muzej. Zanimljivo je da je on sakupljao tada potpise državnika, sportaša, političara, bankara, poznatih znanstvenika, čak i anonimnih ljudi. I evo vidjeli ste samo na trenutak, možemo reći da je to trenutak, jer knjiga je zapravo negdje prije nove godine ušla kod nas i nemamo nikad vremena da je sad u ovom kratkom periodu cijelo analiziramo, ali evo dok ste bili samo vidjeli ste da smo otkrili još razno razne stvari, pa tako smo evo shvatili da osim i New Yorka i Pittsburgha i Ohaja i Daytona, i Italije, i Belgije, Srbije, Istanbula gdje je bio, je proputovao i po Dubrovniku, i po Splitu, i po Rijeci. I on je zapravo stekao jednu svjetsku slavu. Ja to zovem nekakvim dobrim PR-om. Danas bi to recimo nazvali da je bio dobar i aktivan na Instagramu. I tako se financirao. Financirao se sa potpisima i financirao se sa svojim razglednicima. Zapravo nije prosio, prošenje u pojedinim zemljama je bilo i zabranjeno da ga ne bi smatrali skitnicom. Međutim, s ovom knjigom je on stekao i reputaciju, ljudi su se rado upisivali, bio je rado viđen i sa jednom razglednicom koju je nosio sa sobom i dijelio, na toj karti je rekao da on službeni sakupljač potpisa, da je obišao preko 30 država, da je pokupio preko 75.000 potpisa i za ovu kartu, odnosno razglednicu, give what you please. Znači, ne prosi, nego jednostavno s tom razglednicom moli da mu se da. Od tih novaca koje je sakupio, Mikulec je trošio jedino na ono što mu je bilo potrebno na putovanjima, a to je hrana i vjerovatno još koji par cipela. Zanimljivost u ovoj knjizi, znači tu je pečat od, recimo, Benita Mussolinija kad je bio u Italiji, potom kad dolazi u Hrvatsku, tu se susreće sa prvacima Hrvatske seljačke stranke, Stjepana Radića, Vlatka Mačeka, potom imamo recimo zanimljivosti što smo upravo sad i otkrili dok sam listala s vama, to da mu se u Splitu potpisao i pjesnik Tin Ujević. Također ima i značajnog sportaša Schmelinga kojeg je susreo u Berlinu, kojemu je također se i portretirao se i potpisao se. Schmeling je značajna svjetska osoba. Hrvatski povijesni muzej dobio je ponudu od nasljednika već 2019. da se knjiga otkupi, slijedom toga da nasljednici su svjesni da zapravo ovakva knjiga i zahtjeva državnu skrb i da mora ući u onu instituciju kako bi se sačuvala. Znači, nakon smrti Mikuleca u Genovi 1933. u svojoj 55. godini je preminuo, obitelj otkupila iz Genove ovu drugu knjigu i ona je čuvana u Kruševu selu. I nasljednici, dakle, već svjesni da je to opterećenje i da jako puno vrijedi, su poduzeli sve moguće procedure da bi se knjiga otkupila. Hrvatski povijesni muzej je bio 2020. suočen s posljedicama potresa, stoga mi nismo imali tada sredstava zbog hitnih sanacija da krenemo u otkup ove vrijedne knjige. Međutim, evo nekako 2023. Budući da nasljednici nisu uspjeli naći kupca za ovu knjigu, Hrvatski povijesni muzej je preko ušteda i uz pomoć Ministarstva kulture i medija, kojima se ovim putem zaista zahvaljujem na razumijevanje, otkupio ovu vrijednu knjigu koja je na taj način, postavši inventarom Hrvatskog povijesnog muzeja, postala zaštićeno kulturno dobro Republike Hrvatske. Slijedio je temeljita obrada, digitalizacija prije svega, jer evo, mislim da nakon ovih silnih priloga i prezentiranja javnosti kroz medije, malo ćemo je sada zatvoriti, digitalizirati, poslati na minimalne zahvate restauratorske kako bi se očuvala njezina autentičnost. Vidi se da su korice pohabane, ali ne želimo je previše ispeglati pod navodnike, zato što ona sa tim svojim stanjem zapravo svjedoči način na koji je on nosio knjigu kroz svijet, a to je na rukama. Kad se zamorio, naravno imao i kolica na koje
tu knjigu vozio.